26. ožujka obilježava se Međunarodni dan podrške osobama oboljelima od epilepsije. Učenici Škole za odgoj i obrazovanje Pula obilježili su Međunarodni dan podrške osobama oboljelima od epilepsije. S učiteljima i psihologom su razgovarali o tome što epilepsija je, tko može oboljeti i kako pružiti prvu pomoć prilikom epinapada. Epilepsija je kao električna oluja u mozgu. Može li se epinapad dogoditi svakome? Možda. Napade se mogu kontrolirati lijekovima. Koliko dugo epinapad može trajati? Jedva 3 minuta. Kada se dogodi napad, koga ćemo pozvati? Odraslu osobu. Nakon toga, što moramo staviti osobi pod glavu? Jastuk. I osobu ćemo staviti na? Bok. I koga ćemo zvati? Telefonom. Koga? Hitnu. Oprez, nemoj nisat u usta. Ljubičasti prijatelji, niste sami.